Zdravo ljudi, još kad ne smo se vidjeli. Danas ćemo igrati i znate li što? Što? Ne znam. Nemo da igram kako joj pokažemo. Kako dobiti GTA Vice City besplatno. I to ne ti je GTA, mislim da si znaš. Dobro, možete i besplatno dobiti. Idete nam. To ide. I napišite GTA. I možete GTA 5 da dobijete. Da. Vice City. GTA San Andreas. GTA Vice City. Idete dole. Ako sakate i ovo možete. Ovo je super, možete ga instalirati. Ovo je, ovo je. Da. Ti za ljubavni siročina tu. Dojdi kravo jedna. Ovo ne, da se stavi sliku na telefon. Vi možete, koji sakate možete, berete i kraće vidjeti. I to je bilo to, dobar video. Idemo se sljedeće. Ćao!